Drage naše Davorke i dragi naši Davorci i svi naši dragi gosti i prijatelji, hvaljen Isus i Marija. Sve vas od srca pozdravljamo i zahvaljujemo vam što ste se odazvali pozivu da se danas družimo te pjesmom i plesom potvrdimo našu privrženost folkloru i njegovanju folklorne tradicije na ovim prostorima. Stoga, još jednom dobrodošli na cjelovečerni koncert KUD-a Matije Antun Relković. Organizator koncerta je Kulturno-umjetničko društvo Matija Antun Relković, čiji su članovi muška pjevačka skupina otvorili ovu folklornu svečanost pjesmom Padaj kišo, nemoj na konjara. Po ovoj pjesmi koncert i nosi naziv. Spomenutu pjesmu u svoj program izvođena KUD je uvrstio davne 1985. godine. Kao i svako društvo, pa tako i naše, teško bi djelovalo bez osobe koja je odgovorna za sve što će se danas događati na ovom trgu. Zato ću sada pozvati predsjednicu KUD-a Matiju Antun Relković, gospođu Helenu Cipić, koja uza sve svoje obiteljske i osobne obveze puno vremena i truda ulaže u opstanak i promociju našega društva. Dragi Davorci, zadovoljstvo mi je pozdraviti sve vas ovdje i poželjeti vam dobrodošlicu na cjelovečernji koncert Padaj kišo, nemoj na konjara, koja je kroz godine postala još jedna lijepa tradicija našeg sela. Osobito mi je zadovoljstvo što je ovogodišnji program isključivo program u izvedbi našeg kulturno-umjetničkog društva i što nas ima dovoljno da ispunimo ovu večer pjesmom, plesom i veseljem. Tim povodom bih zahvalila svim članovima KUD-a na volji, vremenu i predanosti u očuvanju naše tradicije i identiteta. Osobita zahvala voditeljima koji svoje znanje nesebično dijele s drugima. Tu su Zvonimir Tankosić, voditelj izvornog folklora. Zatim Dražen Čemlješević, voditelj starije dječje skupine. Nada Stuburić, voditeljica najmlađe dječje skupine. Stjepan Ciprić, zaslužen za obuku naših tamburaša. Ljerka Furić, koja vodi žensku pjevačku skupinu. Zvonko Dević, kao voditelj muške pjevačke skupine. Osobita zahvala ide našim tamburašima koji nas neumorno prate na svim našim nastupima. Zahvala, naravno, ide i tamburaškom sastavu Satir koji će, kao i uvijek, pobrinuti se za dobru zabavu po završetku programa. Ja ne bi više dužila, ja bi vas prepustila našim folklorašima. Međutim, zahvala, moram zahvaliti se u ime svih nas i općini Davor koja nas cijelo vrijeme podržava i podupire onome što radimo i prepoznaje vrijednosti koje nastojimo čuvati. Stoga bih pozvala načelnika Đuru Anđelkovića da nam se kratko obrati, a vama, dragi sumještani, želim lijepu i rasplesanu večer. Hvala Isuse Marija. Evo šta reći nakon ovakvih uvoda od Renate i od Helene, kad su biti sve rekli. Ali ovo što ste večeras popunili trg u našem Davoru dovoljno govori koliko pratite, koliko cijenite, a sve ono što oni kroz ove silne godine rade. Lijepo je vidjeti generacije, kako su noveli, od 7 do 77, da se ne uvrijedi Mikura, koji su okupljeni u KUD-u i koju svojim nastupom pronose tradiciju, kulturu, običaje i sve ono što nas je krasilo od kako smo se doselili ovdje, naši preci, pa do današnjih dana. Ja vjerujem da će ove mlade generacije nastaviti sve ovo što svo ovo vrijeme vi radite. Imamo vrlo brzo i manifestaciju Ribarske večeri koja je također uvelike doprinosi promociji samog Davora, svi u nas koji ovdje živimo
i to sve zahvaljujući naravno našem KUD-u. Velika čestitka i hvala predsjednici KUD-a, hvala upravnom odboru, ali evo hvala, nabrojila i sve voditelja, meni je posebno drago što se ponovo vratio i ponovo preuzeo umjetnički voditelj Zvonimir Tankosić, pa molim da ga nagradite jednim aplauzom, jer više nije ni on u cvijetu mladosti, on je već u godinama kad se pribraja više 70-ima, ali evo, žrtvuje svoje vrijeme, ne bi li prenio svoje bogato znanje i iskustvo na ove naše najmlađe. Svima koji nastupaju želim da nastupe i da odigraju od plešu ono najbolje što znaju, a vama koji to gledate želim da ih bodrite sa jednim velikim aplauzom i da se ugodno osjećate. Hvala lijepa. Hvala načelniku, molim pozdravimo ga još jednim velikim pljeskom. KUD Matija Anton Relković službeno je osnovan 4. siječnja 1981. godine. No, prvi nastup KUD-a Matija Anton Relković u našem Davoru bio je davne 1980. godine, točnije 28. prosinca. Od tada pa sve do danas KUD je promicao tradiciju Slavonije, Hrvatske, a prije svega isticao i čuvao baštinu sela Davora u svakom svom nastupu. Na spomenutom prvom nastupu članovi su pjevali i plesali ono što su znali, što je u to vrijeme ostalo sačuvano od pjesama kojih će se stariji mještani sjetiti. Na slavu se sleglo s veselo, aoj Monče Perjaniće, sjajna zvijezdo. Te pjesme i kola nisu bile tradicija sela Davora, nego su ušle u običaj, unio ih je netko tko ih je učio pjevati u ranijim vremenima. Danas mi pjevamo one pjesme i plešemo kola koja su živjela u našem narodu u vremenu između dva svjetska rata. Sada će nam se predstaviti članovi izvornog folklora. Svoj nastup otvorit će pjesmom Ide jesen, a potom će otplesati Aj na livo, naši šamac kopaju, kaži mi, kalendari, ajde kolo tio tio, žita, čiru i naravno pokladni bečarac. Najstarija folklorna skupina broji 45 članova, a voditelj je već spomenuti naš Zvonimir Tankosić. Zvonko je ujedno i pokretač i osnivač KUD-a i najdugovječniji voditelj u KUD-u. Pozdravimo ih pljeskom. Thank you.
Ciao!
Moram vam zamoliti još jedan pljesak. Kulturno-umjetničko društvo Matija Antun Relković djeluje u nekoliko skupina. Izvorni folklor kojega smo imali prilike malo prije vidjeti. Muška pjevačka skupina, ženska pjevačka skupina, starija i mlađa dječja skupina te mladi tamburaši. Sada će nam se predstaviti naši najmlađi, naša dječja folklorna skupina koja iza sebe ima već nekoliko nastupa. Nastupali su na dječjem brodskom kolu te na dječjim smotrama folklora u Novoj Gradiški, Lužanima, Novoj Kapeli i Orubici. Najmlađa dječja folklorna skupina broji oko 50 članova. To stvarno zaslužuje veliki, veliki pljesak. A voditeljica ove skupine je Nada Suburić. Oni će nam večeras izvesti kola i dječje igre. Ja i Mado jedno tele, Gdje si bila ružo, Lončići i poklopčići, Čvorak, ajde, ajde za milim, ajde za dragim, o Ivane Ivaniću. Pozdravimo ih još jednim velikim pljeskom. Thank you.
Pozdravimo ih, podržimo još jednim velikim pljeskom. Bilo je dojmljivo vidjeti ovu našu mladost, našu djecu. Oni su zalog našoj budućnosti i jamstvo, nada da naša slavonska, davorska tradicija neće izumrijeti. Dico, bili ste predivni, baš kakvi trebate biti, raspjevani i radosni. Bravo! Kud je nastupao na brojnim smotrama diljem Hrvatske, a najznačajnije su na kojima su po nekoliko puta nastupali
Vinkovačke jeseni, Đakovački vezovi, Brodsko kolo, kao i na Međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu. Prvi nastup na Međunarodnoj smotri folklora bio je 1987. godine. Ove godine nastupili smo i na smotri u Metkoviću pod nazivom Nad Neretvom Isečina pala. Prva smotra folklora u Davoru održana je 14. srpnja 1985. godine, tjedan dana nakon osvojenog prvog mjesta na smotri Đakovačkih vezova. Od tada KUD redovito, gotovo svake godine, organizira smotru folklora u Davoru. Samo se naziv te smotre mijenjao. Kroz vrijeme je smotra folklora u Davoru nosila nazive od Davorska smotra folklora, smotra mladih Davora, pa sve do Slavonija dok time traje, smotra folklora na Gracu, sastrme se pisma čuje, do današnjih dana kada smotra nosi ime Padaj kišo, nemoj na konjara. Sada ćemo ponovno imati prilike vidjeti članove koji izvode izvorni folklor sela Davora u izvođenju pjesme, u livadi pod jasenom, te šetonim kolo na brzo i polagano, divojka junaku prsten povraćala, sanak snila mandalina, opac upac skoči, taraban i završit će, a kako drugačije nego bećarcem. Pozdravimo ih pjesmu. Oh.
Tamburice, poteku mi suze radosnice. Što je pisma ako nema zvuka tamburice? Od prvih svatovskih svirača do danas kroz kud je prošlo 8 tamburaških ekipa koje su stasale i razvijale se u okviru folklorno-kulturnog djelovanja. Prvi svirači: Stjepan Benić Blida, Stanko Balunović, Luka Dević, Mato Marjanović Korun, Stanko Gelemanović Mačićev i Nikola Relković Boco. Danas ih je većina pokojna, ali vjerujemo da i sada svojom svirkom u raju nebeskom uveseljavaju naše duše davoračke. Kroz društvo je stasalo još mnogo drugih svirača. Mnogi od njih su danas organizirani u svojim sastavima i poznati su diljem Lijepe naše, a i šire pod nazivom Satir, Lengeri, Lađari. Nastupajući po raznim mjestima, vidimo i čujemo kako mnoga društva ostaju bez tamburaša,
a mi se s ponosom možemo danas pohvaliti s najmlađom tamburaškom postavom našega KUD-a koja broji oko 12 članova. Zar to nije razlog za veliki pljesak? Pljeskom im ohrabrimo i potaknimo na ustrajnost u radu. Večeras će nam odsvirati kola Posavine. Njihov voditelj je Stjepan Ciprić Stipa, koji je i sam svoje prve tamburaške korake učinio u okrilju KUD-a Mati Antuna Relković. Pozdravimo ih pljeskom. Mladi tamburaši naši, samo tako nastavite. Mladi su uvijek bili nositelji izvedbe koreografiranih plesova i igara. Nekada, dok ih je bilo više, pred Domovinski rat izvodili su samostalno program u trajanju od sat i pol, što je onda bilo, a i danas je velika stvar. Nastupili su na svim značajnijim smotrama folklora u ondašnjoj državi, a i nakon osamostaljenja. Pozivani na međunarodne smotre, predstavljali su se u Veneciji, na Malti, u Mađarskoj i u Parizu. Imali su čast nastupiti u noći bdjenja pri dočeku pape, danas svetoga Ivana Pavla II. 1994. godine. Ova danas skupina broji 40-ak članova, a njihov vrijedni i marljivi voditelj je Dražen Šmelješević.
Večeras će nam se predstaviti sa pjesmom Nisam dugo pivala kroz selo, Kalendari, Žita, Čiro, Kola uz tambure. Pozdravimo ih velikim pljeskom. Bye.
Bravo našoj starijoj folklornoj skupini, dječjoj, oni su vrijedno radili. Molimo, pozdravite ih još jednim pljeskom. U sklopu društva djeluje već predstavljena muška pjevačka skupina koja je također rado viđena i slušana na mnogim smotrama i događanjima. Smotri pjevačkih skupina Brodsko kolo u Cerniku, smotri pjevačkih skupina Hrvatske u Ivanićgradu, Ruščici, Zadubravlju, Donjoj Bebrini i mnogim drugima. Njihov voditelj je Zvonko Dević, a sada će nam otpivati pjesmu Slavonija, Srijem i Baranja. Vremenima, svatovski običaji su se uvelike razlikovali od današnjih. U vrijeme ašikovanja mladih posebno su bila važna međusobna darivanja na Uskrs, Đurđevo, Božić i Malu Gospu, kao i dan uoči 1. maja. Tada su Gerzi prelazili čamcima u Bosnu po brize.
donijemši brize kućama, momci ih nakite s tri marame i licitarskim bombonima, pa ih noću prišiju o stup ispred curine kuće. Stari su govorili, što je veća briza, to je veći curin ponos. Nakon ovakovog ašikovanja slijedila je prošejna. Prositi se nije išlo ako se po selu pročulo da curini roditelji nisu zadovoljni momkom. U proste je išao Gers sa starijim ukućanom i svojim pajdašem. A kad dođu svatovi, to je bilo veselje koje je trajalo danima. Ujutro, dva dana prije vjenčanja, svekrva pozove sokačice i one s bukliom koja je okićena cvićem odlaze zvati svatove, a udavača sama obilazi rodbinu i to bez buklije te ih poziva na udavke i vince. Posljednji vinci su se u Davoru održali 1923. godine. Mlada žensku čeljad hvata ukolo, dok muški stoje izvan kola. Sva ženska čeljad ukolu piva. Ne tek cvati med gorama, dok pojedini svatovi daruju mladu. Naš izvorni folklor sačuvao je pisme i kola svatovskih običaja u Davoru, te ćemo sada imati prilike vidjeti i čuti neke od njih. Ne tek cvati med gorama, sunce se od zemlje odvaja, šetano kolo kakvi žubor, majka budi mandalinu, koj za kolo ajdu kolo i kreći kume kićene svatove. Voditelj i koreograf je Zvonimir Tankosić. Zvonimir Tankosić je prvi puta davorski svatovski običaj uprizorio 1996. godine tijekom Vinkovačkih jeseni, gdje je gledateljstvo s oduševljenjem prihvatilo nastup, a struka ocijenila izvrsno izvedenim. Istoimeni običaj ekipa HRT-a je 1997. snimila dokumentarac pod naslovom Običaj svatova u Davoru. Me gorama, me dvorama, u nedeljku drugu.
dragi naši, došli smo mi do kraja. Vjerujem da ste uživali u pismi, kolu i zvucima tamburice, te se s radošću prisjetili nekih starih pisama i običaja koja su itekako živjela u našem kraju, a danas važno mjesto zauzimaju u našem društvu. Zahvaljujemo se svima, bivšim i sadašnjim članovima našega društva, naravno i svima vama koji podržavate našu tradiciju što ste pokazali i svojim dolaskom. A najveća hvala našoj predsjednici, članovima upravnog odbora te voditeljima svih skupina. Molimo, pozdravite ih jednim velikim pljeskom. Ovim nastupima koncert se ne završava, već se nastavlja u veselom i raspjevanom tonu, a kako drugo nego uz zvuke tambure i naših dragih tamburaša satira. Želimo vam da ugodno provedete ostatak večeri. Vidimo se do godine.